Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Gledate Dnevnik kanala RI. Za večeras izdvajamo. Od nedjelje nove mjere. Ograničavaju se okupljanja, kraće radno vrijeme za ugostitelje, a noćni klubovi i kazina se zatvaraju. Grad Rijeka ipak neće umanjiti subvenciju roditeljima čija djeca idu u vrtiće drugih osnivača. Poražavajući podaci u kontekstu zaštite dječjih prava. Svako drugo dijete je žrtva nasilja. Književna nagrada Drago Žerve dodijeljena Branimiru Dropuljiću za pjesnički Prvijenac Kosine. Industrijska konoplja hit među Riječanima. Može se konzumirati na više načina, a u zimske dane posebno tražen čaj od konoplje. Sutra pretežno sunčano uz umjerenu do jaku buru. U Primorsko-goranskoj županiji danas je 196 novih slučajeva koronavirusa. Dobra je vijest da je udio starijeg stanovništva u padu, no sve više učenika u samoizolaciji. Za sada još nema govora o prelasku na online nastavu. U županiji je 1848 aktivnih slučajeva koronavirusa. 95 pacijenata je na bolničkom liječenju, 11 osoba je na respiratoru, jedna je preminula. Udio zaraženih starijih osoba je u padu, sva žarišta koja su bila u domovima za starije osobe uspješno su stabilizirana, tvrde epidemiolozi, ali navode kako je sve veći broj školske djece u samoizolaciji. Imamo 84 razreda u samoizolaciji. Učenika je 152, pozitivnih nastavnika je 26. To nije rezultat velikog povećanja broja oboljelih učenika i nastavnika, nego prvenstveno činjenica da se ti slučajevi pojavljuju u sve više razreda i da zbog toga cijeli razredi odlaze u samoizolaciju. Do sada nije bilo slučaja da je cijela škola prešla na online nastavu. Također, dobra je vijest da pada broj zaražene studentske populacije. Znamo da je napravljena jedna dobra solucija, jedan miks između online nastave i one nastave koja se mora, praktične nastave koja se mora odvijati još uvijek u toj kabinetskoj nastavi. Dakle, imamo konstantno pad broja studenata koji se zaražavaju. Unatoč kritikama i drugačijim mišljenjima, epidemiolog Rončević tvrdi kako su zaštitne maske odlično sredstvo prevencije od zaraze, ali i težih komplikacija kada do bolesti dođe. No vizir za usta nije adekvatna zamjena za nošenje maske, poručio je Rončević. Zbog stalnog rasta broja novooboljelih u Hrvatskoj, Nacionalni stožer civilne zaštite iznio je paket novih mjera koje važe od nedjelje. Dodatno se ograničavaju okupljanja, a neki će objekti u potpunosti biti zatvoreni. Više u nastavku donosi Monika Injac. Od nedjelje u Hrvatskoj na snagu stupaju nove rigorozne mjere. Javni događaj i okupljanja ograničeni su na 25 osoba. A broj se smanjuje i u drugim prilikama. Ograničenje svadbenih svečanosti na 15 osoba umjesto 30. Na pogrebima, posljednjim ispraćajima i polaganjima urni može biti prisutno najviše 25 osoba, a ne 30. S tim da se sućut ožalošćenima ne smije izražavati bliskim kontaktom. Ograničenje privatnih svečanosti na 10 osoba umjesto 15. Zabranjuje se rad noćnih klubova, kasina i automat klubova. Drugi ugostiteljski objekti, to jest kafići i restorani, mogu raditi do 22 sata. Obveza za sve ugostiteljske objekte kojima nije obustavljen rad da na ulazu jasno istaknu obavijest o najvećem broju gostiju koji istovremeno mogu biti u ugostiteljskom objektu, a sukladno preporukama i uputama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Također i trgovine imaju obavezu da istaknu obavijest o najvećem broju kupaca. Obveza za sve prodavaonice, trgovine i trgovačke centre da za vrijeme očekivanog dolaska većeg broja kupaca, a to su razna sniženja, popusti, predblagdanske nabave i slično, poduzmu dodatne mjere kako u njihovim prostorima ne bi istovremeno boravio veći broj kupaca od dopuštenog i kako bi se osiguralo pridržavanje epidemioloških mjera. Zabranjena je prodaja alkoholnih pića od 22 do 6 sati. Ostala okupljanja poput vjerskih obreda ili onih u kazalištu i kinu
ovise o veličini prostorije gdje svaka osoba mora imati najmanje 4 četvorna metra. Provedbu ovih mjera kontrolirat će pripadnici ravnateljstva civilne zaštite, ravnateljstva policije, odnosno policijski službenici, državnog inspektorata i stožera civilne zaštite. Također izašla je vijest kako je plan da od 1. prosinca državni javni službenici koji inače rade u uredima će raditi od kuće. Službena odluka o tome trebala bi biti donesena u narednih 10 dana. Danas je u nekim dijelovima županije osvano pravi zimski dan. Zabijelio se platak, a u Begovom Razdolju palo je 6 cm snijega. Uz obalu pak puhala je jaka bura koja je stvarala poteškoće u prometu. Vozačima danas velike probleme u prometu čini olujni vjetar, ali i snijeg koji pada na području Gorskog kotara. Svi oni koji su kretali na put, itekako su se trebali informirati kojim pravcima se u stvari i smiju kretati. Samo za osobna vozila otvorene su autoceste Rijeka-Zagreb između čvorova Delnice i Kikovica. Obilazak za ostale skupine vozila je državnom cestom kroz Gorski kotar. Autocesta između čvorova Draga i Šmrika, Jadranska magistrala između Bakra i Senja, te lokalna cesta Križišće-Kraljevica. Što se tiče nekakvih najava, mi smo u pripravnosti, kao što sam rekao, već od listopada i od tada već po potrebi preventivno djelujemo na cesti sa posipavanjima, a što se tiče nekih većih padalina snijega, za sada nema na vidiku. Imamo dovoljno soli za sljedeći period i u nabavi isto toliko soli za cijelu predstojeću zimu. Trenutno je na skladištu preko 1500 tona soli. I svakako je dovoljno za ovaj dio zime. Na Krčkom mostu mogu prometovati samo osobna vozila. Kako doznajemo od dežurnog sinoptičara Državnog hidrometeorološkog zavoda u Rijeci Igora Horvata, na području Povila bura je puhala 160 km na sat, a 145 na Krčkom i Paškom mostu. Smirivanje orkanske bure očekuje se tek sutra u večernjim satima. Osim u cestovnom prometu, bura s orkanskim udarima prekinula je i brodske linije na riječkom području. Do daljnjega ne voze katamarani, trajekti i brodovi na linijama Rijeka, Rabnovalja, Rijeka, Cres, Mali Lošinj, Lopar, Valbiska i Mali Lošinj, Susak, Unije. Pred nama je sunčan, ali hladan vikend. Zbog jake bure podno Velebita sa olujnim i orkanskim udarima možemo očekivati poteškoće u prometu i zabrane za pojedine skupine vozila na autocestama A6 Rijeka Zagreb i A7 Draga Šmrika, te na Jadranskoj magistrali od Bakra do Svete Marije Magdalene, te poteškoće u pomorskom prometu. Na put ne krećite bez zimske opreme. U današnje vrijeme izrazito je važna zaštita djece i maloljetnika, ali ne od koronavirusa. Čak svako drugo dijete u Hrvatskoj žrtva je fizičkog nasilja, a nasilnici su često članovi obitelji. Više od 30 godina na današnji dan se obilježava Međunarodni dan djeteta i zaštite dječjih prava, no pitanje je koliko smo kao društvo u tome uspješni. Mjere kućne izolacije i ograničavanje kretanja tijekom pandemije koronavirusa predstavljaju teške okolnosti za žrtve obiteljskog nasilja, koje tako još teže dolaze do prilike da upute poziv u pomoć. Nerijetko su nasilju izložena djeca. Djeca odrastaju, one su naša budućnost. Ako su bili žrtve nasilja, ako su prisustvovali nasilju, oni taj sindrom nose sa sobom. I oni kad osnuju svoju familiju, postanu nasilnici. Danas je Međunarodni dan dječjih prava te Međunarodni dan djeteta, dan posvećen djeci i njihovoj dobrobiti. Nastojimo senzibilizirati javnost baš na potrebu zaštite djece i mladih i za sve oblike, na sve oblike nasilja i na razne oblike diskriminacije. Jer osim fizičkog za koje znamo, sve češće je učestalo psihičko nasilje i iskorištavanje djece putem interneta.
Ove godine u prvih 10 mjeseci na području Policijske uprave Primorsko-goranske evidentirano 178 kaznenih djela povreda djetetovih prava, što je oko 70 kaznenih djela više u odnosu na isto razdoblje lani. Što je u stvari zabrinjavajuće i zato ovdje učenici i šalju poruke svojim roditeljima kakvi bi oni trebali biti, jer moramo uvijek apelirati na roditelje i osvijestiti ih da je u stvari dobrobit djeteta na prvom mjestu. Ukoliko dijete proživi bilo koju vrstu nasilja o kojem ne želi pričati nikome, može ga prijaviti policiji putem aplikacije Red Button. U porastu je znači broj obiteljskog nasilja, posebno znači zbog činjenice da je sad znači pandemija u tijeku, a postoji niz riziko faktora koji onda znači poticajno još djeluju na porast znači nasilja u obitelji. Osim o fizičkom nasilju, riječ je i o ekonomskom nasilju zbog neplaćanja uzdržavanja od strane roditelja. Svako peto dijete je žrtva i to obiteljskog nasilja. Svaka četvrta djevojčica je silovana ili seksualno zlostavljana, a i dio mladih je i siromašno jer roditelji, pogotovo sad kad je ovakva situacija u društvu, ne rade ili primaju socijalnu pomoć. Sve to uvjetuje da je eskaliralo i nasilje još u većem obliku. Svjetski dan djeteta obilježava se svake godine 20. studenog, na dan kada je 1989. godine usvojena Konvencija o pravima djeteta, kojom su svoj djeci svijeta propisana jednaka prava na život, razvoj i obrazovanje. Stoga omogućimo im to. Bolji život djeci, odnosno njihovim roditeljima, djelomice će omogućiti grad Rijeka, koji u idućoj godini neće smanjiti subvenciju korisnicima vrtića drugih osnivača, istaknuo je danas riječki gradonačelnik Vojko Obersnel. Roditelji čija djeca idu u riječke vrtiće drugih osnivača, ipak od nove godine neće plaćati veću cijenu vrtića. Grad Rijeka odustao je od prijedloga odluke kojom bi smanjio sufinanciranje za vrtiće drugih osnivača. Ali će sigurno biti itekako pooštrene analize funkcioniranja privatnih vrtića. Teško mi je objasniti da vrtići drugih osnivača mogu imati veću ekonomsku cijenu od gradskih vrtića, s obzirom da malo koji privatni vrtić ima i medicinske sestre i stručne suradnike, psihologe. Također, teško je za objasniti, istaknuo je Obersnel, kako neki privatni vrtići dođu do ekonomske cijene od 3100 kuna. Što je 1000 kuna više od ekonomske cijene gradskog vrtića, to mi je dosta teško objasniti i mislim da nije korektno očekivati da će se iz gradskog proračuna subvencionirati takvi iznosi. Na idućoj sjednici gradskog vijeća na dnevnom redu naći će se prijedlog proračuna grada Rijeke za 2021. godinu. Predlažen proračun u iznosu od 1.210.161.834 kune, što predstavlja povećanje od 7,5%, odnosno 84,5 miliona kuna u odnosu na rebalans, odnosno proračun tekuće 2020. godine. Proračun karakterizira nastavak investicijskog ciklusa. Većina investicija počela je ove, a bit će završena iduće godine. Revitalizacija kompleksa Benčić, palača Šećerane i Galeb, projekt Energane, odnosno izgradnje start-up inkubatora za kreativne tehnologije i IT industriju, izgradnja poslovne zone Bodulovo. Grad Rijeka će i ove godine, povodom blagdana, podijeliti i poklon bonove u vrijednosti od 300 kuna umirovljenicima za nabavu namirnica. Navedeno će pravo ostvariti oko 750 umirovljenika koji ostvaruju pravo na novčanu pomoć za umirovljenike grada Rijeke, te oko 130 osoba starih od 65 godina koji ostvaruju pravo na novčanu pomoć za osobe bez prihoda. PG
PGS traži da se u Hrvatskoj donese jasan zakon koji brani ustaški pozdrav i ustaške poruke, te da se konačno pronađu i sankcioniraju oni koji takve poruke šire. Poticaj da sazovu ovu konferenciju za novinare PGS-u je bila vijest objavljena u Crnoj kronici. Nepoznati počinitelj ustaškim je simbolima išarao putujuću svjetsku izložbu plakata Mirka Ilića Tolerancija, nastalo u povodu Međunarodnog dana tolerancije postavljenu na ulazu u botanički vrt PMF-a prije 2 dana. U PGS-u ističu kako ne žele šutke prelaziti preko ovakvih vijesti. Hrvatska treba donijeti jasan zakon kojim će se sankcionirati ovakve pojave u društvu. Ne može se stalno govoriti o nepoznatim počiniteljima s jedne strane, a s druge strane u pojedinim situacijama dozvoljavati ustaške pozdrave i poruke. Mi smatramo da to vrlo jasno treba zakonom zabraniti u svim slučajevima i da jednostavno ne mogu postojati alternative i iznimke u primjeni zakona. Kad bi zakon bio jasni, kad bi okvir normativni bio definiran, tada sigurno ove pojave ne bi bile normalne, bilo bi ih puno manje. PGS se ne želi pomiriti s time da takve pojave postanu normalne, da se na njih ne reagira. Vasilić je podsjetio kako je prošlo 2 mjeseca od kako je nepoznati počinitelj na klinici Ivaniš ispisao preteče poruke i razbio staklo, te da još uvijek nije pronađen. Vijeće albanske nacionalne manjine Primorsko-goranske županije prigodnom je proslavom obilježilo Dan državnosti Republike Albanije. Tom su prilikom dodijeljene zahvalnice svima koji su kroz godinu doprinijeli uspješnom radu vijeća. 28. studeni Dan je državnosti Republike Albanije. Već tradicionalno nešto ranije taj dan uz prigodnu proslavu obilježilo i Županijsko vijeće albanske nacionalne manjine. Pošto je situacija koja je sad, mi ne možemo odraditi nekakav program za opće stanovništvo ili opće našu nacionalnu manjinu, nego smo odlučili par dana prije zbog ove situacije sa koronom da pozovem sve institucije da proslavimo, kako da kažem, na jedan simboličan način. U sklopu proslave vijeće je podijelilo i zahvalnice za pomoć u provedbi aktivnosti i programa vijeća. Primjerice, Primorsko-goranska županija financira od proračuna Primorsko-goranske županije i vijeće albanske nacionalne manjine na nivou županije i zajednicu Albanaca Primorsko-goranske županije po programima. U vijeću su istakli nesebičnu pomoć županije i grada Rijeke koje su financijski pripomogle prilikom razornog potresa u Albaniji, ali i brojne druge institucije koje su tom prilikom pomogle, poput Caritasa, ali i pripadnika civilne zaštite. U Primorsko-goranskoj županiji živi oko 3500 pripadnika albanske nacionalne manjine, što je čini četvrtom manjinom po brojnosti. Mi smo građani Republike Hrvatske, ali smo manjina koja hoće i održati svoju kulturu pri gradu, pri županiji i obilježavamo sa raznovrsnim tim kulturnim manifestacijama itd. Tu smo preko 300 članova imamo u županiji i nadam se da će svakim danom više i više se skupiti i biti uz nas i podržati nas. Pripadnici albanske nacionalne manjine zadovoljni su ovdje, naglašavaju iz vijeća grada Rijeke. Istra i Rijek Kvarner posebno prema manjinama se ponašaju baš više nego dobro. Ipak ja sjećam da od 90. kad smo osnivali naš savez i našu zajednicu 93. mi smo surađujemo jako dobro sa gradom i županijom. Županijsko vijeće albanske nacionalne manjine podijelilo je zahvalnice i medijima koji tijekom godine prate njihove aktivnosti, a ove godine iste su dobili predstavnici Novog lista i Kanala Ri. Književna nagrada Drago Žerve, priznanje koje grad Rijeka dodjeljuje u suradnji s gradskom knjižnicom u kategoriji najboljeg neobjavljenog rukopisa ove godine, pripala Zagrepčaninu Branimiru Dropuljiću za zbirku poezije Kosine. Zbirka Kosine sadrži 40 pjesama podijeljenih u nekoliko tematskih cjelina. Nekako moj uvijek motiv za pisat poeziju je
recimo moj položaj u društvu, znači neki međuljudski odnosi koji mene interesiraju, koje ja promatram i pokušavam sagledati sebe u kontekstu društva, ljudi i onda iz toga crpim inspiraciju za poeziju. Kameleon. Oslobodim kameleona i on hoda po ljutim slikama. Prva, ljubičasta, zagazi nožicom na nju. Ljubičasta mu prožima nokte, prste, petu, psuje. Kosine su književni prvijenac doktora elektrotehničkih znanosti, koji je strast prema pisanju poezije otkrio tek u četvrtom desetljeću života. Polako je to onda krenulo u sve ozbiljnije ovoga. Znači, krenulo je na nekoj višoj razini, jel? I dolazilo je polako do te točke u kojoj sam složio to sve što sam imao u, recimo, jednu cjelinu i počeo to slati na natječaj i eto tako se dogodila ova zbirka. Rekao bih, lijepo ga si me stvorila. Hodam, malo letim, u stvari nisam nikada letio. Prinosim jaje. Maloga jajana, najbolje moje, evo, šaran je. Uz objavu dijela, autor je nagrađen novčanom nagradom u iznosu od 20.000 kuna. Svakako neću stati na ovome. Mislim, i dalje ja pišem. Ovo je samo, znači, jedna točka u kojoj sam dobio za mene vrlo važnu potvrdu da to što radim ima itekako smisla i da to i drugi prepoznaju i vide neku vrijednost. Način odabira najboljeg rukopisa nepromijenjen je od početka dodjele. Stručnom povjerenstvu pristižu izrazito kvalitetni rukopisi. Imaju sistem rada gdje svi čitaju sve. I onda dolaze sa svojim favoritima, napravi se jedan uži krug, ponovno se čitaju ti koji su ušli u uži krug i na kraju se na neki način mora odlučiti i upravo to na kraju bude i najvećih problema jer govorimo o izrazito kvalitetnim rukopisima gdje stvarno nijanse presude. Nagrada Drago Žerve jedna je od najstarijih hrvatskih književnih nagrada. Ako uzmemo u obzir da je nagrada krenula 1962. godine, onda smo uistinu mi nedavno preuzeli nagradu, odnosno od 2005. provodimo nagradu, a evo kao izdavači smo ovo sada četvrta nam je knjiga. Uz Branimira Dropulića, u kategoriji objavljenog književnog dijela na Čakavskom narječju, nagrađena je Marija Trinajstić za zbirku pjesama Cimbuja. I za kraj ćemo se opustiti uz šalicu toploga čaja. Pravi hit među Riječanima odnedavno je industrijska konoplja, koja se može konzumirati kao čaj ili pak kupiti na samoposlužnom aparatu. Priču donosi Marijana Šepić-Bjelobaba. Kamilica, šipak, indijski crni. Dugačkoj listi vrsti čajeva koje se poslužuju u riječkim kafićima odnedavno se pridružila i industrijska konoplja. Prodaju se u ovakvim vrećicama u kojima se nalazi 1 gram posebno odabranih dijelova biljke i dovoljno za pripremu 2-3 čaja, tako da možete podijeliti s nekim ili ostatak ponijeti kući. Andreja je mlada poduzetnica koja se u ovo nesigurno doba korone odvažila i s prijateljima krenula u pothvat proizvodnje čaja od industrijske konoplje. U zadnje vrijeme se jako puno proizvoda na tržištu pojavilo upravo od industrijske konoplje, od kad je ona legalizirana, tako da smo zapravo i mi prepoznali tu svoju priliku. Malo smo promijenili pristup, u stvari napravili smo istraživanje tržišta i tako smo došli do zaključka da je Horeca kanal, odnosno ugostitelji, imaju veliki potencijal. Čaj se za sad može konzumirati u 30 kafića, a njegova je cijena 88 kuna, koliko je potrebno izdvojiti za 1 gram, odnosno 3 doze čaja. Iako je u ponudi tek kratko vrijeme, gosti ga u ovom kafiću već na veliko traže. Popratili su po mrežama tako da automatski dođu kod nas i ciljano čak traže i konzumiraju taj čaj. I onda mi malo objasnimo proceduru kako se to konzumira. U cijelu ovu situaciju današnju mislim da to ljudima je dobro došlo i u svakom slučaju pohvalna kao cijela jedna priča. Čaj od sušene industrijske konoplje prirodno je bogat kanabidiolom, tvari koja dokazano blagotvorno djeluje na zdravlje. Prvenstveno na opuštanje, znači koje je pod stresom, čak i sportaši nakon teških aktivnosti isto da se malo opuste, koji imaju problema sa spavanjem i zapravo za jedan osjećaj ugode. U ovim vremenima nam je to i preko potrebno.
I dok će se jedni opustiti uz šalicu čaja u kafiću, drugi će konoplju radije kupiti i konzumirati dalje od očiju javnosti. Samoposlužni aparat s CBD proizvodima na školjiću Riječanima odnedavno nudi i takvu mogućnost. Na automatu je moguće kupiti marihuanu, odnosno podvrstu konoplje, sa udjelom THC-a manjim od 0,2%. Postupak je prilično jednostavan. Pritisne se na ekran i izabere između jednih od ponuđenih proizvoda. Cijene se kreću između 80 i 480 kuna. Iako se radi o sasvim legalnim proizvodima koji sadrže dozvoljenu količinu THC-a, nisu svi oduševljeni ovakvim načinom distribucije. Ne mogu vjerovati da je to istina. Prošla sam tu par večeri, mi se učinilo da je to to, ali ne mogu vjerovati da je istina. Protiv sam droge. Drugima pak ova novost u kvartu nimalo ne smeta. Mislim da je ovo samo CBD, znači to nije nekakva psihoaktivna substanca, nego samo olakšanje. Pa kome treba, zašto ne? Neka konzumira svako ko šta hoće, to je normalna stvar. Barem to je moje mišljenje. Nemate ništa protiv? Ne, da pače, ja bi to legalizirao. Rijeka se tako pridružila gradovima u kojima je moguće nabaviti sve popularnije CBD proizvode, a koji su, kako se čini, kod određenog broja Riječana već pronašli vjerne kupce. Pa, tko voli, nek izvoli. Toliko od nas za danas. Ugodan vam nastavak večeri. Doviđenja.